Zemljotresi. Zemljotresi nas podsjećaju koliko je ovaj život neizvjestan. U jednom trenutku sve izgleda mirno, a već u sljedećem možeš izgubiti ovozemaljski život. Ali da se desi nešto takvo, na primjer za 5 minuta, najvažnije pitanje koje ću ti postaviti jeste da li si spašen za vječnost. U ovom životu najvažnije što možeš imati jeste oproštenje grijeha i opravdanje. Oproštenje, opravdanje i spasenje ne možeš ostvariti kroz niz koraka u kojima ćeš ti da mijenjaš svoje ponašanje. Ne zasniva se na tvojim djelima, ritualima, obredima, niti pripadnosti nekoj organizaciji koja sebe naziva crkvom ili šta već. Nego je to trenutna Božja ponuda svakome ko povjeruje u ono što je sami On, to je sami Bog, učinio u svom tijelu. Razmisli, ako ti ostane samo 5 minuta života, kakva djela još možeš učiniti? Sve što si dotada učinio je već iza tebe. Dotad si se pouzdao u sebe, a sad ti ne ostaje više ništa. A znaš duboko u sebi da ti to tvoje pouzdanje u sebe samog nije ništa donijelo u pogledu vječnog spasenja. I sada čekaš trenutak smrti, a ne znaš ni kuda ideš poslije toga. Kada se desi razoran zemljotres i u sličnim presudnim trenucima, kao što su razne nesreće, čovjek više nema vremena da ispravlja život, da počinje iznova ili da zasluži nešto. Ostaje mu samo jedno, da povjeruje u Isusa Spasitelja. U stvari to važi za sve ljude i one koji imaju mnogo više od 5 minuta. Ni njih ne može za vječnost spasiti ispravljanje ovozemaljskog života, novi počeci i slično. Bog čeka do kraja tvog života. Nije kasno za tebe bez obzira kroz šta si prošao u životu, ali ti ne znaš kada će taj kraj doći. I zato nemoj odlagati ono što je najvažnije. Zemljotresi i smrtni ishodi koji proističu iz takvih i sličnih događaja podsjećaju na ono što sam govorio proteklih godina u pogledu toga da osoba može da dobije život vječni samo vjerom bez svojih djela. Jer nema vremena za tvoja djela. Ako se sad desi zemljotres opasan po život, kakva tebi djela ostaju da učiniš da bi se tako opravdao pred svetim Bogom? Smrtni ishodi kao posljedice zemljotresa nas mogu podsjetiti na to da se vječno spasenje, život vječni može jedino primiti u onom trenutku kada osoba povjeruje u dobru vijest spasenja, o čemu ću sada nešto više reći. Obraćam se svakome ko još nema oproštenje grijeha, ko nije spašen, ko još nema vječni život. Ti si grešnik pred svetim Bogom i treba ti spasenje od vječne propasti. Ali dobra vijest je da te Bog nije ostavio bez mogućnosti da primiš oproštenje grijeha i vječno spasenje. Ali potrebno je da povjeruješ šta je učinio za tebe da bi ti mogao primiti oproštenje grijeha i biti opravdan pred njim. Možeš danas da primiš vječni život, ali ne kroz djela tvoje pravednosti, nego povjerovanjem u Hristovo djelo koje je učinio lično za tebe jer te voli. Prije oko 2000 godina Bog je postao čovjek, Isus Hrist, i došao da umre na krstu za tvoje grijehe. On je primio na sebe sve tvoje grijehe, i prošle, i sadašnje, i buduće. Zatim je umro za sve tvoje grijehe, bio ukopan i ustao iz mrtvih, živ je i učinio je sve što je bilo potrebno da ti postaneš opravdan i spašen. Spasenje i opravdanje je dar Božji za svakog ko povjeruje u dobru vijest. Svi sistemi koji ti nude spasenje kroz djela, kao što su vodena krštenja, pričešća, ispovjedanja popovima i druga djela, jesu zabluda. Povjeruj Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spašen.